Za devetogodišnji Stanimir Tomić iz Šekovića, koji je jučer u zaseoku Samardžići, općina Vlasenica, iz automatske puške ubio Miću Samardžića, a teško ranio njegovu snahu Mirku Samardžić, predao se danas policiji Republike Srpske. Nakon jučerašnjeg ubistva bio je u bijegu. Prema nepotvrđenim informacijama, Tomić je bio u rodbinskoj vezi sa Samardžićima, a među njima je postojao sukob, navodno oko korištenja puta.